Nije realno da RS organizira referendum o odcjepljenju. To je medijska i politička manipulacija kojom se maše svaki put kada se spomene riječ referendum. Prošlo je 25 godina od rata, a mi se vrtimo u začaranom krugu istih tema. Možda te teme i danas donose političke poene, možda je to politički pragmatizam koji se dobivaju izbori i najlakše vlada emocijama. Ali postoji realni pristup problemima, kojem sam bliži, a on kaže da se mi hitno moramo okrenuti realnosti, privredi i ekonomiji. Mi smo siromašna zemlja i bit ćemo još siromašniji ako sve svoje snage ne preusmjerimo na jačanje ekonomije i oživljavanje privrede, što će voditi ka porastu zapošljavanja i dizajnu standarda naših građana. To je pravi patriotizam, kada želiš i činiš sve da tvoja zemlja i tvoj narod žive dobro i budu zadovoljni. Čovjek sam koji je u politiku ušao iz privrede i jedini motiv koji vidim u svom političkom angažmanu je upravo taj, učiniti ovo mjesto razvijenim kroz privredu i ekonomiju, boljim za sve. A onda će sigurno biti i manje nesporazuma među nama.